Svi pričaju kako uspjeti u privatničkim vodama, a niko ne priča kako održati taj uspjeh. I to je po meni puno teže i puno bitnije. Jer jednom kad se posao krene širiti, prelagano je da kvaliteta padne i često zaboravljamo one koji nas tu doveli. Nažalost, nema baš puno privatnika koji su dobar primjer, jeli? Ali kad ih naiđem, budem oduševljena. A još više sam oduševljena što s njima upravo surađujem. O Zoji sam pričala već u 100 navrata. A koliko je zapravo super što oni prate moje nedjeljne storije u kojima molim ljude da jave gradivo. Vjerovali ili ne, to je jedan od najtežih stavaka za dobit od učenika. Da javi kojemu gradivo treba. Ne toliko da se instruktor uči gradivo, već imamo bazu zadataka. Prilagodiš ono što ti treba i dobiješ najbolje instrukcije. I valjda je netko iz Zoe skužio, a ovo bi bilo fora da ugradimo da prilikom rezervacije se unese gradivo. I ne samo gradivo, već učita slika ako imate vaše zadatke. Mislim, sama ta gesta je meni genijalna. Jer znam koliko meni truda traži vremena da skužim kako poboljšati instrukcije, kako poboljšati ponudu, kako to učiniti čim kvalitetnije. Jer svjesna sam kako broj raste ljudi, da ne može se posvetiti svima kako bi možda željela. No, 100 pita instruktora, ne odgovara mi na zadatke, ne znam što sutra radim, pa mislim da će nam ovo svima olakšati život. Tako da je lijepo vidjeti ljude koji prate potrebe svojih klijenata. I u konačnici i meni moji instruktori olakšavaju život. Jesu li to oni bili nužni za napraviti? Ne. I upravo zato valjda toliko to vrijedi.